cijelog svijeta je idolom. To dosta često tako biva, da pretvara se u žonglera, kelnera. Pajaca. Dobrodošli, dragi prijatelji. Krijesnice, budi tako dobre i nali nam čaj. Uzdravlje, mravuljci. A ja ću za to vrijeme pripremiti svoj magični prozor za novu priču. Jeste li spremni, vi moljci knjiški? Izvrsno. Počnimo, dakle. U šumskom je zakutku napokon počeo padati dugo očekivani snijeg. Kad je ujutro gospođa Mišić otvorila vrata smočnice, cijelom je šumom zamirisao blagdan. Gospodin je Svraka, koji silno, ma baš silno voli svjetljucave predmete, krenuo u potragu za nečim osobito sjajnim. Imat ću svjetalce za božićno drvce. Mušu, zapuh pred kućom. Već sam u poslu, dušice draga. Nekoliko zamaha lopatom i već imamo lijepu stazicu. Od trijema pa sve do drvarnice. Samo požuri, danas imamo mnogo posla. Sine, dodaj mi tucalo. Valjak. Gospodin Svraka nikad nije vidio nešto tako blistavo poput toga porculanskog valjka gospođe Mišić. Ali, zar se gospodin Mišić dosjetio nečega? Što ti je sreća? Slomio sam bor. Mušu, nisi li vidio moj valjak za tijesto? Ne, ja ne, ma kak, ne. Da, blagdanska pripovijest o rogatoj skitnici. Pitam se je li Miško već napisao svoje pismo sa željama svetom Nikoli. Ma, napisao sam pismo svetom Nikoli, znaš... Ja, vidiš. Ali kako ću poslati takvo pismo? Staviš ga na prozor i pismo nestaje. Ali ja nemam prozor. Ne brini se, smislit ćemo nešto. Oj, pa to je Jeti. Ma, to se velikim koracima približava blagdan. Gospodin Hrušt, pojevši cijelu posudu džema, tone u sladak drijemeš. Odjednom
će biti... Nešto se rogato tare u moj dom i to sve jače. Dobro, odgojen gost, koristi se zvoncem. O, žao mi je. Bio sam uvjeren da u tom trulom panjiću nitko ne stanuje. Nigdje ne vidim blagdanskih uresa. Nema? Zapravo, baš sam danas htio početi. A vi ste to. Zovem se Sopkom. Dolazim iz daleka. Sigurno Zancima. Pomislih da ću vašem gostoljubivom kutku naći nove prijatelje. Bolje da odete iza šume. Onda je ribnjak pun žaba. Za cijelo je gospodin Hrušt pobrkao došljaka s rodom. Sutradan. Ženo, faks od gospodina Hrušta. Piše da se tu blizu mota nekakva skitnica. Evo, nacrtao ga je. Sličan je losu Možda lososu ili kini. ili lijenčini. No da, čini se kao da mu je u njušci moj valjak. Taj je rogonja zamalo izvaljao mog psića. Taj je rogonja malo izvaljao moj panjić. Bojao sam se da će htjeti posuditi sol ili pecivo, no prestraši ga tako da dade petama vjetra. Treba će pripaziti da se naš sinčić ne petlja s tim strancem. Ma kamo ste izgubio? Ojoj, on dolazi. Ko? Miško? Ne, nego dotepenac, što je velik. Ne otvaraj, pretvarat ćemo se da nešto tražimo po podu. Svirnuo je kroz prozor i otišao. Dobro. Zamisli, dušice, mogao je, na primjer, tražiti da mu posudimo novac. Ili češalj. Ne brbljaj toliko. Izađi i vidi što radi naš sin. Uzet ću to. Pok. Za svaki slučaj, znaš. Mama! Našao sam slomljenu jelu blizu kuće. Za cijelo ona lutalica. To će biti naše božićno drpce. Gospodin je Mišić gacao snijegom sve nervozni. Nigdje Miška. Zaputi se stoga gospodinu Hruštu. Strahujem da se taj golem želi nastaniti kod nas. Malo je prerogat za naš maleni zakutak. I ostavlja u snijegu vrlo duboke tragove. Tragove. I oba se gospodina zaputiše po tragovima. Ponio sam sa sobom zviždaljku. Zazviždaću ako nas div napadne. Vi poznajete Svetog Nikolu? Tako je, Krtko. I rado ću mu dostaviti vaša pisma. Osobno. Trla baba lan. Priče isisane iz papka. Baš, dođe tamo neki u našu šumu Tko zna odakle, i pripovijeda djeci bajke. Smije se kao pravi Nikola.
On je od mene pokupio taj smijeh. Dosta tog neosnovanog hvastanja. O, zapravo, valjak. O, vidim da zviždaljka koju ste dobili od Svetog Nikole još i sad funkcionira. Koliko tome ima? Što? Što? Kako znate? A vaša puceljka, gospodine Mišiću, sjećam se da ste je dobili pod drvcem, no čep je zacijelo nov. Što? Čep? Onaj se davno raspao, ali odakle znate? Gospodin Hrušt i gospodin Mišić putem su se domišljali kako je Sopko mogao znati o Nikolinim darovima. Dobili su ih vrlo davno. Sopko je rekao da će se uskoro vidjeti sa svetim Nikolom. Rogovi su mu oblacima. Slušajte, djeco, igrajte se samo blizu kuće. Imam ideju, dragi susjede. Preobucimo se i našalimo se s tim rogatim lašcem, mašcem. S tom lažibabom dlakavom. Sada vreće izgledaju poput pravih. Sredit ćemo ga kako valja. Valjak, valjak. Gospodin je s vraka odlučio okititi božićno drvce. Vrago, gdje su moji ukrasci? Zašto se tako smiješ, susjede? Sam ne znam. Zacijelo od sira. U akciju, susjede! Zato su vrijeme Krtko i Miško odlučili dati Sopku maleni dar. Bili su već vrlo blizu poljane, kad odjednom... Pravi Nikola. Voljeni stari druže, drago mi je što te opet vidim. Kako je u mirovini? O, Nera te malo muči. Zarazio me tvoj. Smije. A kako teku pripreme? No da, darovi su spremni, saune obojene, ali vođa zaprege nagazio je na ljuta ježa. I boli ga papčić. Možda bi mi stari druže i prijatelju pomogao još ovaj put. No? To su moji novi prijatelji. Za cijelu ste vi poslali ona dva lijepa pisma. Aha. Imamo dar za gospodina Sopka. O, lijepa hvala. Kakav mio zvuk. Sopka, to sam ja, tvoj Nikola. Sopkiću, pusti roge van, da ti kuću ne... Vidi, Sopko, kolege po fahu. Gospodin Hrušt i gospodin Mišić baš su se zbunili. Osobito kad ih je sveti Nikola zamolio da podijele darove. Ista slika kao na
tatinom stolu. Uvijek sam htio imati takvu. Kako divan sirčić. No, sad je red na meni. Izvolite, u skladu s vašim željama. Ali to je tajna. Smije se otvoriti tek ispod drca. Lijepa. Dragi Nikola, zvuk tog zvončića oživio je davne uspomene. Rado ću povesti tvoju zapregu. Još pamtim kako valja zaobići zvijezde. Sjajno! Na put onda iza šume čekaju nas saone i cijelo brdo darova. Doviđenja, Sveti Nikola. Do ponovnog susreta, Sopko. Vrati se i nastani se ovdje. A gdje su oni smiješni, Nikole? Čini mi se da je jedan od njih posudio čizme moga tate. Gospodin Hrušt i gospodin Mišić vrlo su se stidjeli svog odnosa prema rogatom gostu. Lijepo smo zabrljali. Čemu mi sada sličimo? Mama, slušaj, ma govorim istinu, To je uistinu vrlo neobična zgoda s tom trojicom, Nikola. Božićni korijen. Pozvani smo k obitelji Mišić na Badnjak. Krasno. Mali Miško nije znao da su na božićnom drvcu već spavali slatkim zimskim snom i pauk, i uholaža, i muha. Sine, počni pripremati božićno drvce, a ja ću pomoći mami pripremiti badnju juhicu. I gospodin je s vraka odlučio prirediti blagdansku gozbu. Vidiš, Krtko, priredit ćemo im iznenađenje i njima će biti veseli blagdani. Uvijek postavljam tanjur za neočekivana gosta.
Ko je to? Vidjet ćemo. Oh, neočekivan gost. Gospodin Svraka, s veličanstvenim tijestom. Za prhke kolačiće. Kakav iznevaljak. To je, htjedoh reći, iznenađenje je taj valjak. Sretan Božić! Izvolite. Sretan Božić. Malim se stanovnicima drvca zaista isplatilo pričekati s tim zimskim snom. Samo, je li pauk poslušao uholažu i pomirio se s muhom? A sada iznenađenje. Neobične serpentine, staze drvcem put kriv puta, u toj šutnji, u visini, pružamo ruke danas svima i sretni vam blagdani bili. Jabuke su zlatne svuda, kuglici je trka sudba, ali danas nije strašno naše stanje, svud se sluša i sretni vam blagdani bili. Bježimo u naše misli, srca ključ pronađimo, neka sreća nama vlada, nek je ovo sreća, hvala i sretni vam blagdani bili. O, djeco, kakvi divni darovi. Zacijelo biste i vi htjeli saznati što su dobili Krtko i Miško od Svetoga Nikole. No, dobro. Odmah ću vam reći. No, u čarapama su bili... Što? Niste čuli? Ni ja. To je zbog onih Nikolinih zvončića. Sretan Božić.